Danas ću vam pokazati jedno svjetsko čudo. A to svjetsko čudo je upravo ovaj mali cvjetić. I taj cvjetić, evo ovaj tu i ovaj, oni su potpuno savršeni. Taj cvijet, on ima sve što je njemu potrebno za život. On ima svoj korijen koji ga drži da tu stoji. On ima svoju stabljiku, ima svoje cvjetove, lišće, ima svoj nektar, ima svoj mehanizam kojim raste, ima vodu u zemlji koju pije kroz svoje korijenje, ima sunce koje ga obasjava i grije. I taj mali cvjetić ima sve što je potrebno da bi on bio cvjetić. I nikada nije pomislio, joj, što bi bilo lijepo biti tamo gore, da barem tamo gore mogu narasti. Tamo bi sigurno bio puno bolji. Ne. On je sasvim sretan zato što je upravo sada i ovdje potpuno savršen i ima sve što mu je potrebno. Pa tako isto i mi, smiješni ljudi, imamo baš sve što je nama potrebno. Imamo baš sve što je nama potrebno. Imamo svoje tijelo, nogice, rukice, oči, uši, nos. Imamo svoj imamo svoje srce kao emotivni centar. Imamo sunce koje nas grije. Imamo hranu koju možemo jesti, vodu koju pijemo. Imamo sve što je nama potrebno da budemo ljudi. I mi smo potpuno savršeni kao i taj mali cvjetić koji ima sve što je njemu potrebno. I on je samo cvjetić, kao što smo i mi samo ljudi. I kao što on nikada nije pomislio, joj, da se bar nalazim tu gore na ovome brdašcu, bio bi puno bolji. A zašto onda mi ljudi mislimo, joj, da mi je barem biti na onom poslu, na onom otoku, sa tolikim novcima, da imam svoju ljubav, života svoga i tako dalje. Mi jesmo savršeni upravo sada, onakvi kakvi jesmo. I imamo sve što nam je potrebno da budemo, da samo budemo ljudi. Eto, budimo kao mali cvjetić, savršeni i sretni, upravo sada i ovdje. I nama se čini kao da taj mali cvjetić
ništa ne radi. Samo tu stoji i biva. I tako mu je dosadno jako. Ali zapravo on nema što učiniti osim biti cvjetić. Dok on je cvjetić, on u stvari pije vodu iz zemlje, razvija svoje latice, svoje listove, dovodi nektar u svoje cvjetiće, time hrani bubice, pčelice i tako dalje. Dakle, on u stvari sa svojim bivanjem širi život i ljubav i miris i ljepotu. Tako isto i mi ljudi u stvari nemamo što učiniti osim biti ljudi. A s obzirom da smo mi malo kompleksnija bića od cvjetića, možemo činiti puno kompleksnije stvari. Ali sve što činimo je ljudski. I upravo to je naša svrha. Biti čovjek sada, evo, u ovoj manifestaciji. Kao što cvjetić širi miris, ljepotu, nektar, hrani bubice i tako dalje, tako i mi ljudi, kao malo kompleksnija bića, širimo ljubav, nježnost, dobrotu i time hranimo i čuvamo ovaj svijet, ovu zemlju. I upravo to je naša svrha, koja nije u stvari svrha, nego samo dok jesmo ljudi i dok radimo sve što rade ljudi, ispunjavamo svoju savršenu svrhu. I ne postoji ništa drugo što bismo trebali učiniti da bismo bili savršeni osim samo biti. Eto, još jednom kažem, budimo kao cvjetić. Mali, mirisni, lijepi. I savršeni. Čovječe. I samo još na kraju da vam pokažem, ovo vam je skupina ljubičastog cvijeća koji vjeruju da je samo ljubičasta boja ispravna boja, Božja boja. A onda malo dalje imamo 4 bijela cvjetića koja su odvojena malo od njih, zato što su oni kao diskriminirani jer su drugačiji, pa ne mogu biti u skupini sa svim mojim tu ljubičastima. A onda još malo dalje imamo jedan zločesti cvijet. On je pun bodlji i trnja i on je u stvari zločesti cvijet, zao. Taj sigurno nije došao od Boga, nego od vraga. Jer ima puno trnja na sebi. On je zločest. Na svu sreću možemo vidjeti da se svi oni nalaze na istoj livadi. Evo. I u tome je poanta. Svi mi, i dobri i zli, crni, bijeli, žuti, ovakvi i onakvi, se nalazimo na istoj livadi i potpuno smo savršeni. A vidite, evo ovdje su postigli svjetski mir. Ljubičasti plus žuti. Znači oni su prihvatili sebe i svoje različitosti.
Da. A pak ovdje, ovdje imamo, ovo su ovi plavi, to su oni koji nisu baš toliko vrijedni kao i ovi tu ljubičasti i žuti. Eto.